Ognjen Sviličić. Glava velike ribe. Treći ulomak. Put prema jezeru je dug, a cesta je mnogo gora nego što se Andrija sjećao. Za godina koje je Andrija proveo u Zagrebu i cesta je ostarila. Pokraj nje je par napuštenih ruševina, sve izgleda jadno i zapušteno, pa Andrije uistinu nije jasno zašto tamo idu. Još je manje jasno Vesni koja sjedi do njega. Kosa joj je čista i raspuštena, miriše na šampon. Ona nezainteresirano gleda kroz prozor. Čeka da to završi. Misli da je to Andrijina ideja. E, vidiš, sve ovo smo ti mi prije pješke prolazili. Traktor sjedi na stražnjem sjedalu i odmotava bonbon koji je uzeo iz vrećice. U jednom trenutku, usred te pustoši, ukaže im se velika ružičasta kuća s bijelom ogradom i mramornim puteljkom koji vodi do garaže. Prolaze pokraj ograde na kojoj leže dva velika lava isklesana od bijelog kamena. Čije je ovo? Pa ne znam, to su gradili prošle godine. Pa vidim ja da je novo. Andrija je automobil parkirao na malenoj ledini odmah pokraj vode. Malo dalje od ledine neki čovjek peca. Andrija ga prepozna. Zove se Bakuta. Opremljen je najnovijim ribičkim priborom. Evo čija ti je kuća. Vidio? A odmah ti ja to vidim. A ko je to? Pa izgleda neki sposoban čovjek, a? Kako to da ga ti ne znaš? Pa ne izlazim ti ja baš. Pa znam, ali on ti je bio i u Jozinom dolu jučer. Vidimo auto, Audi 6. Crn, nov, kod tenka, a? Je li to novi Audi? Je, Audi ti je to. Bakuta u tom trenutku pogleda u njihovom smjeru i mahne im. Andrija veselo odzdravi kao što se pozdravi susjeda kojeg znaš godinama. U tom trenutku iz površine izvirila je golema glava ribe, pa se zatim opet vratila u tamnu vodu. Isuse, šta je to? Bakuta je izgleda uhvatio soma. Štap koji jedva drži u ruci sasvim se nakrivio. Otpustio je krenu i sad je već čizmama napola u vodi. Som, to je som. Ima, sad što reći, ima najmanje 10 kila. To ti kapitalac. Andrija krene prema Bakuti, potrči. Treba pomoć. Došao je do Bakute zadihan. Ovaj slobodnom rukom uzme špatulu s mrežicom i pruži je Andriji. Malo je ovo, velika je riba. A jebi ga ako nemaš veću. Andrija stoji uz rub obale, spreman kao pas čuvar. Somova glava opet izviri iz površine, ovaj put bliže obali. Bakuta je uspio dovući ribetinu. Riba se koprca plitkoj vodi. Isuse! Bakuta je i sam začuđen veličinom soma. Izgleda da se riba zapetljala u kren. Bakuta je veseo skakuća okolo pokušavajući izvući ribu na suho. Andrija počinje gurati uspaničenu riblju kjelesinu prema obali. Zapetljani mišići se trzaju. Andrija traži po ribarskom priboru. To drvo, daj mi, čekaj. Bakuta nogom gurne veliku glavu. Andrija uzima letvu, prilazi ribi. Udari životinju drvenom letvom po glavi. Veliko tijelo se koprca. Drvo probija sluzavu kožu, pojavi se krv. Vesna se primi za usta. Isuse, nemoj! Još! Andrija tuče životinju sve dok posljednji dah života ne iziđe iz nje. Na posljedku se veliki rep smiri. Iako to gleda iz daljine, Vesna drhti od užasa. Bakuta pruži ruku Andriji. Andrija sa zadovoljstvom prihvati ovo novo prijateljstvo. Vesna i traktor promatraju mrtvo tijelo nekoć moćne životinje. Više se ne miče. Kao i ona baka, misli traktor. Vesna priđe traktoru i čvrsto ga primi za ruku. On osjeti njezinu kožu, toplinu tijela. Prošlo je točno 7 godina otkako ga je ženska osoba dodirnula na ovaj način. Njih dvoje se drže za ruke, dok Andrija i Bakuta pokušavaju sluzavu ribu staviti na ceradu uz pomoć koje će je odnijeti dalje. Traktor je sretan. Vesna se osjeća dobro, jer je on pokraj nje. Nasmije mu se. On se nasmije njoj. Traktoru se učini da ga ona razumije i da nije sam na ovom svijetu. Učini mu se da se vraćaju neki trenuci u srednjoj školi. Zasija mu blaga svjetlost i tijelo mu se malo opusti. Bakuta i Andrija stavili su soma na ceradu. Andrija mahne Vesni. Vesna naglo pusti traktorovu ruku. Andrija maše, uspuhan i uzbuđen. Bakuta i Andrija nose mrtvu ribu prema crnom Audiju. Vjetar je sve jači, a površina jezera sve nemirnija.
Traktor gleda kako Andrija i Bakuta stavljaju ribu u automobil. Učini mu se da je njegov brat sve manji, da nestaje. Gleda kako nešto pričaju, zatim mu Bakuta stišće ruku, drmaje. Postali su prijatelji. Bakuta sjeda u svoj Audi i odlazi prema velikoj ružičastoj kući. Zvuk automobila sve je dalji. Kad sasvim nestane, čuje se samo zvuk vjetra i šum grana koje taj vjetar pomiče. Andrija se konačno vraća svojoj obitelji. Vesna je prostrla deku na izgaženu i već gotovo usahlu travu. Na jezeru vjetar diže površinu vode. Njih troje sad sjede na deki pokraj jezera. Jeste vidjeli kolika je to riba, a? Andrija, kako si mogu udarati tu životinju tako? A? Nisam znao da ima još tolikih somova u jezeru. Ima, ima, kako pa, nije niko lovio od rata, Ivice, šta ti? Jesi ti kad ulovio som? Ma, lovili smo mi tu svašta. To je bilo naše mjesto. Jel' tako, Ivice, a? A tebi ovo mjesto baš puno znači, a? Odnosno, vama dvojice. Da, tu smo Ivica, ja dolazili. Prvo puši cigarete, a onda s curama. Dobro, ja nisam onda imao curu. Pa i mislila sam da Ivica prvi imao curu. Ali nije to bilo ništa ozbiljno. I što je sad s njom? A ništa, ja sam otišao, vrati, tako. Mislim da je otišla vani negdje. Ajde, nećemo sad u ratu više. Ovo je čovjek što sam mu pomogao sa somom. Pozvao nas je na piće. Ne bi ja, hvala. Pa ne bi ni ja. Odite vas dvojica ako hoćete. Zašto? Normalan čovjek, prijazan, želi nas počastiti. A šta nam fali ovdje, Andrija? Ti si htio da dođemo. Pa nećemo propast ako sjednemo kod njega pol sata. Andrija, ako ti imaš kakve poslove, rješava ih sam. Kakve poslove? Hoću popit piće s čovjekom. Ma, hoćeš opet nešto mudrijat, hoćeš s njim nešto mutit. Traktor ustane i pomakne se u stranu. Ne želi sudjelovati u bračnoj svađi. Sada vjetar raznosi njihove riječi posvuda. Otvorena voda im prijeti kao pouzdani svjedok. Pa i da hoću mutit, pa šta? Šta misliš, kak se dolazi do novca danas? Ona ušuti. I on zašuti. Tišina je. Nitko ništa ne govori. Traktor stoji malo dalje. Okrene se i priđe im. Andrija, odlučio sam. Prodat ćemo kuću. Ivica, jesi siguran? Jesam. Siguran sam. Oču u Zagreb. E pa svaka ti čast. Tako, tako mi je drago. Izvrsno. Ma bit će ti super. Vidjet ćeš. Samo nemoj da prodamo nekome bez veze. Ne brini, molim te, pa ne bi očevu kuću tek tako prodao. Kako ćemo to sad dogovoriti? Prepusti to sve meni. Ja sam ti već 100 puta to radio. Neće ti ništa faliti u Zagrebu, vjeruj mi. Samo ne bi volio da ja vama smetam. Ma ne smetaš ti nama. S grana pada lišće, vjetar ga nosi na jezero. Na Vesninu licu pojavi se kapljica vode. Oni bez riječi stave stvari u automobil i krenu natrag. Vozili su se prema staroj kući koju će uskoro prodati. Kiša je udarala u prednje staklo, Andrej upalio brisače, sve dok voze, traktor razmišlja o svom životu u Zagrebu i toga plaši. Tamo neće imati svoj vrt, eventualno, ako bude sreće, kupit će nakon nekog vremena stan s balkonom. Ljudi s kojima će kontaktirati neće mu biti ni prijatelji, ni rodbina. Jedina je sretna okolnost da ni oni neće znati tko je on. Neće znati da je na 12 tableta dnevno i da kod kuće ima kalašnjikov i 3 granate. Kad malo bolje razmisli, mogao bi se zapitati postoji li i jedna stvar koja je bila dobra u njegovom životu. A zapravo, nikad nije stigao ni doznati što želi. Prije nego što je otvorio usta da kaže bilo što, pokupili su ga kamionom i odveli na frontu kod Županje. I taj rat i sve to, to nije bilo za ljude, niti je on bio pravi čovjek za to. To su godine koje su samo nestale. Opet prođu pokraj ružičaste kuće. Andrije je žao što nisu svratili na piće. Poznanstvo s tako moćnim čovjekom dobro bi mu došlo. Njegovi problemi neće nestati prodajom kuće. To će mu samo pomoći da stane na noge. Ne. Neće se on zadovoljiti propadanjem ispred televizora. Dignut će se on. Pokrenut će posao. Neka mu se ne javljaju, neka. Još će oni njega zvati. Bilo bi dobro, znaš, da to sve riješimo prije zime. Ne žuri mi se.
Stvarno ne znam, šta ćeš tu zimi? Ja bi isto poludio tu. A reci mi, što ćeš prvo napraviti kad dođeš u Zagreb? A ne znam, zavisi. Ne poznajem ja Zagreb. E, ja ću te odvesti na jedno mjesto. Ima jedan lijepi restoran s roštiljem, vidi se cijeli grad. A hrana izvrsna. Ono, ko domaće. Fino spečene pljeskavice, ćevapi. Radošu, otići s tobom. I ja s tobom. Možeš ti reći da god hoćeš, Ivice, ali dobro smo mi to odlučili, znaš. Ne brini. Mi smo tu da ti pomognemo, eto. A tebe su uvijek zanimali auti, jel? Jel ti uopće imaš vozačku? Pa ne mogu ja dobiti vozačku zbog terapije. Riješit ćemo i to. Ima jedan moj prijatelj koji je išao kod jednog čovjeka za migrene. Jednog Rusa koji liječi Vesna, bioenergijom. Tako je. Mogu bi probat, znaš, da te skine s te terapije. Ne vjerujem da će to uspjet. Često ti ta alternativna medicina daje puno više rezultata nego ove tablete. Mi smo kupili nekakve ove magnetske uloške. Stavili smo ih pod krevet. Kad su došli, Andrija je otišao provjeriti mail. Možda mu je netko od njegovih bivših partnera odgovorio, nikad ne znaš. Možda se neko predomislio i odlučio pomoći starom drugu u nevolji. Traktor bez riječi krene prema sobi. Idem spavat, umoran sam, laku noć. A nećeš gledat? Neću, hvala. Dobro, laku noć. Traktor ode nesigurnim korakom. Andrija je zaklopio laptop. Vesna, kao da se malo oporavio, a? Od ovog izleta. A meni se čini da je on previše bio sam. Ma je, on ti je kao dijete isto. Najviše volio biti sam. Uvijek nešto u sebi. Nije ti on baš ni izlazio. Znači, uvijek sebi u bravi. Di će tu izlaziti? A di, Vesna, pa čovjek uvijek nađe društvo kad hoće. A i on je sam malo kriv. Dobro, ne može sve biti uvijek idealno. Dobro, bio je rat, ali opet. A, ne znam. Ćemo gledat kviz? Ajde ti, ja ću prvo. Traktor sad sjedi na krevetu u sobi i vadi svoje tablete iz kutije. Večeras će popiti 3 lorsilana i 5 sulpirida. Nakon što ih proguta, samo legne na krevet i čeka da počnu djelovati. Obično traje do 10 minuta. Toliko treba kemikalijama da se razgrade u krvi i dođu do mozga. Postoji još jedan događaj kojeg se traktor ponekad sjeti. To je dugački marš. Pješačili su podno Velebita. To je trajalo dugo, bilo je podne, vrijeme ručka i svi su bili gladni. Sunce je peklo. U jednom trenutku, na brežuljku ispred njih, pojavila se jaka svjetlost. Svi su prvo zalegli, misleći da se radi o ocijaju oružja. Bila je jaka i sustavna. Mislili su da je odbljesak. Samo je stajala. Traktor je se jedno krenuo prema svjetlosti. Kad je bio na pola puta, ona se jednostavno ugasila, ne pružajući nikakav podatak o svome porijeklu. Traktor je još neko vrijeme zurio u mjesto na kojem je svjetlost boravila, a zatim se vratio. Bio je uvjeren da je ta svjetlost nešto posebno, nekakav znak, samo njemu upućen. To mu je probudilo nadu kako njegov život nije uzaludan i besmislen. Iako ni sam nije bio siguran kakve veze ima ta svjetlost s njegovom mukom. Poslije je u bitki ubio 4 ljudi svojih godina. Međutim, nešto mu je ipak govorilo da postoji i malo ljepša strana ovog svijeta, koji još nije sasvim upoznao. To je uvijek povezivao s tom optičkom iluzijom na vrhu Velebita. Dok mu tablete za promjenu raspoloženja preuzimaju um, traktor još malo razmišlja o tom svjetlu. Objašnjenje mu izmiče. Sve mu je dalje i postaje neuhvatljivo, jer njegov duh tone u tamni svijet košmara. Ujutro, kad je traktor sišao u kuhinju, Andrija i Vesna već su se pakirali. Mi ćemo sad morati ići, Ivice. Moram ja hitno u Zagreb. Javit ćemo ti kad će kupac doći. Dobro, a kad ćemo se čut? A će mene kupac nazove. Ja ću doći s njim ovdje da pogledamo kuću. Je li to u redu? A ko je kupac? Ne brini, pouzdan čovjek. Neće me zeznut. Bitno je da smo se mi dogovorili. Ti se seliš, ovo prodajemo i to je to. Dobro, dobro. Ti nas nazovi ako ti bilo šta treba. A kad ću se selit? Brzo. Ja ću sve to urediti. Ti ništa ne brini. Ti samo razmisli šta ćeš nositi sa sobom. Ako od nas ćeš biti neko vrijeme dok ti ne nađemo stan. Dobro. A šta sve da uzmem? Pa imamo mi sve.
Ovo će iznijeti onaj ko kupi ili ti plati ciganima da iznesu. I stol? A gdje ćeš s tim stolom? Pa nemamo mi gdje s tim. A kome da ga ostavim? Andrija, možda bi nama stao u kuhinju, a? Ma jesi normalna, pa daj pogledaj koliko je to. To ti je najbolje dati nekom kom treba, pa to je vi puno drvo. Traktor sjedne. Andrija pogleda na sat. Je li to sve u redu? Mi sad moramo žurit. Imam posla u Zagrebu. Ne, meni ne radi telefon. Isključili su ga. Sad mi to kaže. A pa... Dobro, ajte daj mi račun, ja ću platiti u Zagrebu i opet će ti uključiti. A ne treba. Traktor otvori kuhinsku ladicu i među receptima za lijekove pronađe telefonski račun. Pruži ga bratu. Dobro, dobro, mi onda idemo. Jel tebi treba još šta? Ne treba. Andrija ga zagrli. Čvrsto ga stisne. Traktor potapša brata po leđima. Priđe mu Vesna, ona ga lagano obgrli, tako da on osjeti toplinu njene ruke. Koža joj je glatka. Onda ga sasvim lagano poljubi u obraz, brzo se odmakne, a ruka joj sklizne po njegovoj. Andrija uzme njihovu torbu i oni izađu iz kuhinje. Dok je Andrijin automobil izlazio kroz kapiju, traktor je osjetio neko olakšanje. Konačno su otišli. Zatim se vratio u svoj vrt i u svoj mir i na trenutak pomislio da je najvažnije i najjednostavnije pitanje: što sad? Gdje je stao? Prije nego što su došli, htio se ubiti. Sada seli se iz rodne kuće i uz to mu se sviđa bratova žena. Sjedne ispod trešnje. Dok sjedi tako sam podno velikog starog drveta, gleda kako oko njega leže otpali plodovi i razmišlja kako će uskoro i oni preostali otpasti sa stabla i sagnjeti na zemlji. Nakon toga će gole grane ponovo prekriti snijeg, a zatim inje. Onda će opet na proljeće propupati i tako sve iznova. Sve u krug. Slušali ste treći ulomak radio romana Ognjena Sviličića Glava velike ribe. Urednica Maja Gregl. Dramatizacija Dubravko Torjanac. Sudjelovali su Boris Svrtan, Goran Grgić, Dora Lipovčan i Živko Anočić. Glazbena urednica Adriana Kramarić. Tonmajstor Lana Deban. Redatelj Dejan Šorak. Hrvatska radio televizija, Odjel drama, 2015. godine.